ostao sam dužan video o samoj završnici Hajdukovog prilaznog roka, to jest o dva konkretna slučaja, a to je prelazak Ivana Ćubelića u Varaždin na posudbu do kraja ove sezone, te raskid ugovora između Blagajića i Hajduka. E sad, nekako mi je logična odluka da se Ćubelića pošalje na posudbu u Varaždin, gdje će on eventualno igrati, jer ako uzmemo njegovu trenutnu minutažu Hajduku, ne možeš razviti mladog igrača uz tako malu minutažu. A pogotovo zato što je na njegovom mjestu Filip Krovinović, tako da pokraj Krovinovića se Ćubelić sigurno ne bi naigrao u Hajduku. A eventualne utakmice gdje bi dobio veću minutažu su kupu utakmice, dakle sad tipa ova u 10. mjesecu gdje se igra protiv niže ligaša. Dakle, to onda nije nikakav dobar put za razvoj mladog igrača, to je sigurno. Ćubelić ima tek 19 godina, tako da još uvijek tu ima prostora da on nakon dobre sezone u Varaždinu se vrati u Hajduk i eventualno nešto postigne u klubu. Ono što bih ja rekao da se stvara nekakva velika pompa što se tiče Hajduka i mladih igrača, kao da Hajduk ne razvija mlade igrače i slično, ja ću biti iskren i reći da ako želite razvijati 5-6 mladih igrača odjednom, onda zaboravite na rezultat. Rezultata neće biti. Evo vam primjer prije 2 godine, kada je Tudor bio trener, pa kada se u Hajdukovoj seniorskoj ekipi odjednom našlo brdo mladih igrača, pa ste u jednom trenutku imali, ne znam, Krekovića, Čujića, Brrića, Blagajića, Stipu Radića, Čolina isto tad još spadao pod mlade igrače, Vušković je tada kretao. I koji je rezultat bio? 5. mjesto. Naravno, ne želim reći da su mladi igrači krivi što je bilo 5. mjesto. Velika je tu krivica i na Tudoru i na cijeloj tadašnjoj upravi, ali sigurno da sa toliko velikim brojem mladih igrača nećete uzeti poziciju koju želite. I da budem brutalno iskren, zar vi stvarno mislite da bi Hajduk prošle godine uzeo 2. mjesto, borio se s Dinamom do predzadnjeg kola i uzeo kup, da je okosnica momčadi, da su okosnica momčadi bili Marin Ljubičić i Stipe Bijuk? Uz njihove oscilacije prošle godine, jako teško. Ono što kod većine klubova imamo, a i Hajduk je primjer, da ima se obično jedan veliki projekt kluba. Jedan. A to je trenutno Stipe Bijuk. I Stipe Bijuk redovno igra. I Stipe Bijuk već sezonu i po, dakle od proljeća 2021. ga se gura, daje mu se dobru minutažu. Dobra minutaža se davala i Marinu Ljubičiću, koji je sad ok na posudbi, možda se vrati, možda se ne vrati. Ali kažem, obično klub ima taj jedan projekt, a to je u ovom slučaju Bijuk, daje mu se minutaža, trpi ga se, jer se očekuje ono najbolje od njega da tek dođe, i nije ga se prodala u Sampdoriju. To je tako. Ajmo uspoređivati s Dinamom. Dakle, oko Hajduka se radi velika pompa da ne razvija mlade igrače. Koliko Dinamo razvija u ovom trenutku mladih igrača? Samo jednog, Baturinu. I to želim istaći da taj Baturina prošle sezone, kada se borilo za naslov prvaka, nije imao veliku minutažu. On je prošle sezone upisao svega 13 nastupa u HNL-u. Ne više, a samo je 3 mjeseca mlađi od Bijuka. Dakle, nije neka velika razlika što se tiče godišta. Gdje je onaj Brkljača famozni veliki? Više ima slika na Instagramu sa prvotimcima Dinama nego što ima službenih nastupa u Dinamu. Dakle, poanta je da klub koji ima visoke ambicije u jednom trenutku može razvijati i trpiti 1 do 2 mlada igrača, kao Hajduk prošle godine s Ljubičićem i Bijukom. Jako teško više. A zato imamo konkretan primjer u Dinamu. Evo, ako neko misli da Dinamo nije uspješan, ja ne znam, ali evo, samo dajem Dinamu kao primjer u ovom konkretnom slučaju. Neko će reći da, Šutalo, daje se 25 milijuna za Josipa Šutala. Da, ali Josip Šutalo ima 22 godine, dakle ne spada u onu kategoriju najmlađih igrača kojih se razvijaju. Uostalom, taj Dinamo je tog Šutala poslao na posudbu u Istru i to kada je Šutalo imao 21 godinu. Dakle, isto je prošao neku posudbu prije nego što je došao u Dinamo i postao top igrač koji se pokazao kao dobrim u reprezentaciji, u Ligi Nacija i sada u Dinamo. Dakle, ne vidim razlog za nekakvu paniku što se tiče mladih igrača, jer imate na posudbama oba Čujića, Ćubelića, na dvojnim registracijama su Pukštas i ostali. Dakle, to su i dalje Hajdukovi igrači. Neće oni nigdje pobjeći. Ne razumijem, zaista neće nigdje pobjeći. I ako oni zaista se pokažu kao top
Hajduk u svakom trenutku ih ima pravo vratiti natrag i može na njima graditi da ekipu u idućim sezonama. Dakle, nema mjesta panici po mom skromnom uvjerenju. Ekipa je starija, ali sad da se zatiru mladi igrači, to mi je nonsens. Ne možeš očekivati, ova šampionska juniorska generacija, ali ne možeš očekivati da će ti 20 novih igrača odjednom doći u seniorski sastav. To je nemoguće za očekivati. Ono što ja želim vidjeti u idućem periodu je da Dambrauskas da više prilike Kroli, jer Krolo je sad ostao s ekipom, nije na dvojnoj registraciji i nije otišao na posadbu. Znači da Dambrauskas očito nešto vidi u njemu. A smatram da on već u rujnu treba dobiti određenu minutažu. Do sad nije ni debitirao za klub u službenom nastupu, ako se ne varam. Što se tiče druge vijesti da su Jakov Blagajić i Hajduk raskinuli ugovor, mislim da tu nema potrebe neki duži komentar dati. Blagajić je dobio svoju šansu pod Tudorom upravo 2020. godine i Blagajić je bio jedan od najtalentiranijih juniora Hajduka, ali kada je prešao u seniorski nogomet, ono što se odmah vidjelo je da mu fali fizikalija i jako slab je bio u duelu. Očito struka trenutno u klubu je procijenila da nema tu mjesta za njega. On je po vokaciji taj neki ofenzivni vezni, a pokraj Krovinovića opet teško će se naigrati. Teško bi se naigrao, pogotovo ako uzmemo u obzir da ima 22 godine, dakle više nije toliko mlad. Eto, što vi mislite o ova dva poteza Hajduka, napišite u komentarima. Lijep pozdrav svima!